koja nismo... Koju smo prošli. Jeste vidjeli možda što je Nikolin friend napisao Nikolin? Na sliku gdje smo skupa... Ne, na našu sliku zapravo. Nas dvoje smo imeli se Tokio iza nas na Skytriju. I on napiše, ja živim u Tokiju, nikad nisam tu bio, kao I'm jealous, I envy you. A to ti isto cool za... I live in Tokiju, I never, nikad nisam. I onak... Ja sam ne znam što ti tu živiš. Malo glupo ospredo.